Ja ću ti pokazati prvo, onda ću ti objasniti. Dobro. Može? Sad, uvijek je jači udarac. Umjestiš kako tebi paše. Dobro. Staviš tu nogu. Jednu. Kad se zaletavaš, probaj da budeš nagnuta napred. Znači ovako. Nemoj biti iza. To je za zadavanje puno. Jer onda lopta ide preko ovo. Gađaš kut, lijevi ili desni. Ili gađaš nju, ako hoćeš ubiti malo. Ja ne mogu dići loptu, kužiš? Daj mi to pomozi. Mogu mi po podruju. Ti gađaš. Dalje je lakše. Ne znam mi to da lupam ovime ili ovak? Pa ćeš vidjeti, gledaj. Može? Spremna? Da. Ajde probaj s vanjskom. Dobro, Znači super. radiš ju, malo se nagnuš, ali napred. Znači kojim dijelom? Tu nekim. Ok, i tako je dignem. To me je što? Znači dizat. Ok. Dobro, to na blizini ide ravno. A ti u daljinu. Ok, ajde da probam. Namjestiš si, čekaj, staviš nju tu. Tako, i onda ideš Dobro. 3 metra. Aha, kao tu startam i ne vraćam. Ajmo. Bude lakše. Samo polako, naprijed se nagneš. Brz je, jezda. Gledaš. Zapala. Čekaj. Probaj ovako. Dođi ovdje. Da, to me muči, reci. Probaj ovako. Ajde. Na treningu morali to vjeriti na 20. Dobro je. Probaj na suho, da. Dođi ovdje, ja ću ti primiti loptu. I ti nabiš. Aha. Ne tako. Nego? Vidiš, loptu moraš nabiti ovako. No. Tako, još jedan. Sad se samo namjesti i gađaš kut. Gledaš golmana. Ako je golman visok, probaš gađat negdje po sredini. U visini. Ok. Pa da, gađam mi drito na ono.